Kad se provodim, jedino je ples o čemu mislim i tokom cijelog dana samo o tome mislim. Bude lomova, puno ozljeda, ali treba se strpiti, istrpiti, ozdraviti i onda idemo ponovo. Osjećam se sretno kad plešem. Danas evo organiziramo u biti obilježavanje Svjetskog dana plesa. Inače je to dakle manifestacija koja se održava diljem svijeta. Mi ovu manifestaciju obilježavamo sad već četvrtu godinu za redom, dakle na sam 29. travanj kada i je Svjetski dan plesa. Danas je veselo u Petrinji, ja sam sretan kao gradonačelnik što mogu biti ovdje domaćin, što mogu pozdraviti sve one plesače koji su prezentirali naš grad u pravom smislu riječi po cijeloj skoro Europi, što su donesli razne medalje i možemo reći da smo grad plesa, da smo grad na kraju i dobre pjesme i svega onoga što čini grad gradom. Ti i tvoja sestra plešete? Da. Zašto baš mažaretkinje? Pa zato što Katarina kad je bila mala, ona se upisala, pa sam ja vidjela da se ona upisala, pa sam i ja htjela se upisati. Vidjela sam ostale mažarekinje kako plešu, pa mi se jako svidjelo, pa sam se željela ja upisati. I što kažeš svoje sestre, kako treba trenirati? Pa treba biti marljiv i dobro učiti i slušati kad se nešto govori, jer se uče stalno nove vježbe. To je i manifestacija kada nam se odazovu stvarno svi, gdje se okupio jako veliki broj djece koja uživaju u ovom trenutku. Ko još voli plesat? Ja volim kada plešem akrobatski rock'n'roll. Jel te nije strah? Ne. Zašto to voliš? Zato što ima puno, ima puno aktivnosti. Kakvih? Svakakvih. Pa daj mi reci neke. Pa imamo kickstop. Što je to? Ovako. Da vidimo ti. Ima, uvijek ima, nađe se, evo pogledajte, ovo je od Hjelića, znači ovak vrtenja, ovak, to je sve normalno. Dešava se i najboljima, evo šta da kažem. Neko prije odustane, neko poslije. Ja sam nastavio dalje, eto, zato što to volim, to mi je ono od malena. I tako. Zapravo ples za mene to moj cijeli život. Već sam puno puta osvojio titulu državnog prvaka sa više plesnih partnerica. Na brojnim turnirima izvan Hrvatske smo osvojili brojne medalje i sad prošli vikend u Moskvi smo bili, Renata i ja smo osvojili 3. mjesto od 69 parova. Meni je ples sve, s plesom ću se baviti do kraja života. Obožavam ples i jednostavno ne mogu prestati plesati. Ples je nešto što može biti jedna adrenalinska priča. Adrenalinska priča u kojoj uživaš u pokretu, a s druge strane može biti adrenalinska priča gdje se moraš upoznati sa osobom, što moraš doživjeti jedan određeni kontakt, moraš se zaljubiti, moraš biti sretan.